Ja znam da oni u 10 nastupaju i da u doku 10 nemaju duša. Nisi ih istrošio? Nemoj ti. O, krovina, ajmo. Ajmo, ne, ne, trebamo imati druga. Ima sunce. E, dajte, lučite da čitite. Pa trebamo. Thank you.
godine u obećavanju tog dana pridružila su nam se i udruge iz naše općine. Dječji vrtići te prijateljska nam škola Šomoć u Dvarhe i susjedne Mađarske. Pozdravite i sve Pljeskovo. Poštovane dame i gospodo, poštovane učiteljice, učitelji, draga djeco, dragi gosti, poštovani umirovljenici, evo okupili smo se ovdje povodom proslave dana kruga. Osobito mi je čast i zadovoljstvo da vam mogu prenijeti i pozdrave našeg načelnika i saborskog zastupnika gospodina Milinkovića. Evo vas isto tako toplo i radosno pozdravlja i u mislima i s nama. Evo, da bi iskazali zahvalnost krugu, vrijeme je da se i mi posjetimo zahvalnosti onih ljudi, možda koji krug nemaju svaki dan, pa bi možda bilo dobro da svako od nas se sjeti nekoga pa i njih podarimo sa krugom. Nadalje bi htio istaći da je jako dobro i zahvalno da smo se ovdje našli proslaviti taj namirnicu kruha koja je tako rekoč neizbježna svakodnevnom objedu. Kao što znate, kruh su nekada jeli i pekli stari Egipćani čak prije 2000 godina prije Krista, pa se to selilo do Grčke, do Rima, preko Europe i cijelog svijeta, tako je došao našu lijepu dragu domovinu Hrvatsku, kojega pečemo i dan danas. Tu nas bude možda i neke uspomene na naše drage majke i bake koje su neumorno svakodnevno mjesile kruh, pekle, pekle u ružnoj peći. Sjećam se kao klinac toga fantastičnog mirisa kruha koje je baka uvijek trgala i darovala meni i ostalim članovima našeg kućanstva. Mene posebno evocira i budi mi osjećaj da sam bio mali, imao sam susjeda pekara. Taj fini miris kruha se širio čitavom ulicom. Naši mještani još dalje su se počeli skupljati oko pekarnice da bi kupili svježi kruh. Kao što znate, on je bio vaš mještanin, moli gospodin Galavac. Pa evo, molim jedan pjesak za ovog gospodina. On je stvarno nam to zaslužio. Evo, u tom, znači, duhu suradnje, proslave, želim vam iskazati još jedan put radost i veselje i zahvaljujem još jedan put svima koji su iskazali nesebičan trud u organizaciji ove proslave dana kruha. Te evo, u svoje osobno ime i ime općine proglašavam ove dane kruha otvorene. Hvala. Zahvaliti plodovima zemlje.
sam posadio ribu. Idem vidjeti ribe na Oslavu. O, kako mi je velika ripa na Oslavu. Tri plavati i štupati. Povuci, poteri, ne mogu štupati što ćemo sad. Idem ja prozvati babu. Bako, ideš mi pomoći iščupati ribu? Idem. Uci, potegni, ne mogu iščupati što ćemo sad. Idem ja mogu. Unuči se molim da dođe pomoći nam iščupati ribu. Može. Što ćemo sad? Idem ja pozvati staru žuču. Žuča, ideš nam pomoći iščupati repu. Povuci, tebi, ne mogu iščupati što ćemo sad? Idem ja pozvati mačku. Mačka, doći mi iščupati repu. Мисичан, помочите.
koji imaju veliko puno ljubavi za siromašne i sve potrebite. Thank you.
učenici antičke škole s recitacijama, nakon toga ćemo vidjeti mini igrokaz koji su pripremili učenici područne škole Gotavo. Majka prirode.
Žita, proizvodnje, prodaje i blagovanja kruha odvija cijeli naš
Vrijeme kada mislimo da sve u životu moramo zaraditi i steći, prisjetimo se stvari koje su nam darovane. Svega potrebnoga za proizvodnju kruha i svega potrebnoga za raditi život čovjeka. Sastojci su isti, toplina sunca i bogatstvo zemlje, obilje vode, briga i pažnja drugog čovjeka. Kruh je proizvod ljudskih ruku, plod čovjekove muke, no on je i dar plod zemlje, kiše i sunca. Proizvod je zemlje i čovjekova truda, kao što i sam čovjek biće zemlje. Od zemlje satan i u zemlju po smrti ponovno vrati. Čovjek pripada zemlji. Mi smo dio zemlje i ona je dio nas. Ako vam prodamo zemlju, morate se sjetiti kako je to sveto i da je svaki odraz u bistrini vode jezera priča, događaj i sjećanja mog naroda. Mirisno cvijeće naše su sestre. Jelen, konj, veliki orao, svi su oni naša braća. Rijeke su naša braća. One nam utažuju žeć i potrebno im je dati dobrotu kako bismo pružili svakom bratu. Zrak je skupocjen za nas jer dijeli svoj duh sa svojim životom koji podržava. Vjetar što je mojem tijelu dao prvi dah, također će prihvatiti njegov posljednji uzdah. Malo što čovječanstvo povezuje poput zemlje i kruha. One su simboli zajedništva i nositelji sudbine čovječanstva. Simbolizira dostojanstvo čovjeka. Dostojanstvo čovjekova rada povezano sa zemljom i cijelom društvu. Postojanje te prolaznost svega. Hvalospjev zborova, svevišnji i svemožni gospodine dobri. Tvoja hvala i slava i čast i blagoslov slavi. Hvala budi gospodine moj, sa svim stvorenjima svojim, napose s bratom gospodinom suncem. Od njega nam dolazi dan, svojim nas zdravkama grije. Ono je lijepo i sjajne svjetlosti puno. Slika je svevišnji, Boga božanskoga sjaja, hvaljen budi gospodine moj, po bratu našem mjesecu i sestrama zvijezdama, koje se sjajne, drage i lijepe, po nebu prosu svoju. Hvaljen budi gospodine moj, po bratu našem djetu, po zraku, oblaku, po jasnoj vedrini i svakom vremenu tvojem, kojim uzdržavaš stvorove svoje. Hvaljen budi gospodine moj, po sestrici i vodi, ona je korisna, korisna, draga i čista. Hvaljen budi gospodine moj, po bratu našem Bogu, koji nam davno rasvjetljio je noć. On je lep i ugodan, silan i jak. Hvaljen budi gospodine moj, po sestri i majci nam zemlji. Ona nas hrani i nosi, slatke nam plodove, cvijeće, šareno i milje donosi. Hvaljen budi gospodine moj, po onima koji opraštaju s ljubavom. I reče Bog, neka proklija zemlja zelenilo, travom sjemenitom, stablima plodosti, koja svaka prema svojoj vrsti donosi plod, i pita o Bogu. Zahvalni smo ti, Oče, za sve što je čovječanstvu dao, da može iz prirode crpsti ono što mu je potrebno za život. Daj da budemo svjesni da se svijet stvorio za sve ljude bez razlike. Sve što se kreće i živi, neka vam bude za pravo. Sve vam dajem kao što vam dadu zeleno bilo. Zahvaljujem ti, Bože, što si po svojoj ljubavi predao ovaj svijet svim ljudima. Hvala ti što nas danas u ljubavi hraniš. A on će dati kišu tvojemu sjemenu što ga posiješ u zemlju i kruh koji zemlja urodi, bit će oblad i hrana. Gospodine, evo na našem stolu plod rada naše braće, nepoznate koja obrađuju zemlju. Naplati im trud, to više što mi ponajčešće ne priznajemo dostojanstvo fizičkog rada. Blagoslovi žuljevite im ruke svojim radničkim rukama koje drže svi. Gospodine, dok se trudimo za kruh naš svakdašnji, daj nam da budemo zadovoljni onim što nam daješ. Pomozi nam da radosno služimo svojoj braći i da radimo za dobrobit svih ljudi. Kruh naš
svagdašnji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpustismo dužnicima svojim. Gospodine, želimo novi svijet u kojem bi svi ljudi mogli jesti, piti i odjevati se dostojno. Daj da ova nada ne prestane upravljati naše vrijeme. Hvala ti, Gospodine, što nas učiš podijeliti naš kruh i našu ljubav. Thank you.
Približili smo se kraju programa, a početku humanitarnog dijela obilježavanja ovog dana. Stoga molimo ravnateljicu da nam se obrati, a nakon toga pozivamo našeg župnika da blagoslovi nas i ove plodove zemlje. Pozdravljam sve nazočne. Svečanostima dana kruha, uz molitvu i blagoslov, zahvaljujemo na svim plodovima radosti, uspjesima i darovima kojima smo kao narod i kao pojedinci bili podareni. U ime osnovne škole Gola zahvaljujem svima koji su svojim prilozima uljepšali današnji dan. Hvala našim najmlađima iz dječjih vrtića. Hvala kulturno-umjetničkom društvu i udrugama na nivou općine, koje su svojom nazočnošću unaprijedile suradnju sa školom. Kösönöm szépen a Somogyudvar helyi vendégeinknek, hogy máma velünk vannak. Udo ime škola je pripremila zahvalnice, koje će podijeliti učenici naše škole. Uskoro slijedi blagoslov kruha, a poslije toga pozivam sve nazočne goste, roditelje i učenike na razgledavanje izložbe koja je prodajnog i humanitarnog karaktera za djecu s posebnim potrebama. Sve proizvode koje danas ne prodamo darivat ćemo starima, nemoćnima i siromašnima, u tome će nam pomoći povjerenici općinskog socijalnog vijeća. Unaprijed hvala na prilozima. Hvala svim sudionicima.